Pozdrav svima, dobrodošli na Take Me To Food YouTube kanal. Znam da niste očekivali novi video na kanalu, ali pao mi je na pamet jedan pravo dobar recept. I to za pizzu, ali u koru ću staviti ćevape. Da, dobro ste čuli. Nakon moje fenomenalne pice sa ćevapima, sada ćemo po uzoru na američke, oni ako dobro znate stavljaju sir ili hrenovke u koru, ali Harris će staviti ćevape. Ja više neću pričati. Recept za tijesto možete pronaći na ovom linku. Jedino što ću prije nego tijesto krenem da razvaljam, ispočet ću ćevape, a ostalo sve možete gledati u nastavku.